Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz kancelarije općinskog načelnika općine Čelić, Admira Hrustanovića. Jučer smo objavili snimke poplave, tačnije, kako sam naveo tamo u naslovu, u 5 minuta vodeni val protutnjao kroz Čelić i napravio ogromnu štetu. Ovo nije prvi put, prošle godine je bilo u većem obimu, ali evo na svu sreću ovoga puta bilo je nešto manje. O svemu tome i danima jagodastog voća, manifestaciji koja je trebala da se održi u naredna 3 dana, govorit ćemo sa gospodinom Hrustanovićem zašto određeni dijelovi te manifestacije ili dio programa neće biti održan. Postoje sigurno razlozi zbog čega će to biti tako. O svemu tome naravno sa gospodinom Hrustanovićem. Dobar dan, poštovanje, kako ste? Dobar dan i hvala, dobro ste, kako ste vi? Juče Čelić, haos, voda na sve strane, građani uznemireni. Dajte malo opište sa vaše tačke gledišta i informacije sa terena koje imate. Pa baš tako nekako prije podnevnim satima veselje, pripreme za administraciju, dan jasno hoće, onda tamo negdje posle podnevnim satima počinje kiša, nevrijeme i poplave. Ali to je desilo se veoma brzo. Pa sve nekih 10-15 minuta, maksimum 10-15 minuta i nekako čovjeka brzo sećanje vratili, samo što se prije godinu dana, nepuno se godinu isto tako desilo, samo kako vi rekste malo većem obimu, ali čovjek postaje prošlogodišnjih poplava se malo veće kiše boji. Tako da evo, to se desilo sve u 10-15 minuta, nabojala je rijeka Čelića koja prolazi kroz sam centar Čelića i naselje mjesto Đihani, a isto tako je rijeka Orahovica u mjesnoj zajednici Brnjik, to je mjesna zajednica Lukavica i nekako odmah smo pokušali najmogućoj bržoj mjeri da to riješimo i nešto smo uspjeli, ali nažalost dobar dio, nekih 20-25 stambenih objekata je poplavljeno, nekih 50-70 garaža, privrednih objekata, imamo sjelina odrona na putima, bili su 4-5 puti komunikacija na području općine Čelić, kako je regionalni put Čelić, Brčko, Lopare, blokiran, tako da smo evo do kasno noći radili, sve u cilju da bi nekako vratili opštinu, to je mjesto zajednice Čelić, normalna života. Još radimo na sanaciji, dobar dio opštine Čelića, mjesto zajednice Čelić posebno, nema vodosnabdijevanja i evo javno komunalno preduzeće na terenu i očekujemo do kraja dana da bude regulisano vodosnabdijevanje na mjesto zajednice Čelić. Također u mjesto zajednice Šibošnica juče nije bila baš najljepša situacija. Pa baš tako, evo, u mjesto zajednice Šibošnica nekako ona je najbliža Majevici planini, oni koji poznaju Čelić znaju o čemu pričam i na svu sreću tu su nekako evo Orahovica gore u području Brnjika, a rijeka Drijemčica u mjesto zajednici Šibošnica, ona je nabujala, izašli su znači kako i neki bujični kanali, ono što je sreća u samom mjesto zajednici Šibošnica što je izašla najveća rijeka u području općine Čelić, rijeka Šibošnica, jer bi ona tek napravila problem kako prije svega mjesto zajednici Šibošnica, Brnjik, tako isto mjesto zajednici Ratković Čelić. To je ona evo sreća u svemu tome ovo što se juče desilo. Vodeni val koji je se desio juče u Čeliću napravio manje štete nego prošle godine. Po vašem mišljenju, da li je to zbog toga što ste preduzeli neke određene mjere, uređenje tog istog riječnog korita i svakako protok vode je bio omogućen u većoj mjeri nego prošle godine? Pa iz više razloga, evo, prije svega moramo biti ono iskreni da su bile juče manje padavine, a stanovnici, pogotovo mjesne zajednice Džihani, naselja Džihani, mjesne zajednice Čelić, znaju da je dobrim dijelom ono koji smo radili infrastrukturu prošle godine. Mi smo prošle godine radili dobar dio uređenja tih riječnih korita Šibošnice, te same rijeke Čeličke i Orahovice koje su nalazili u mjestu Brnjik i Čelić. Mi smo radili dobar dio potpornih zidova, pogotovo često puta ovdje spominje naselje Džihani, ali nekako ona najviše problem pravi ta rijeca koja prolazi kroz Džihane, centru Čelića i samo naselje mjesto Džihani. Mi smo prošle godine dobar dio financijskih sredstava, to jest gro financijskih sredstava uložili za ovako ćeš, ne daj Bože, drugu poplavu i evo, građani Čelića, juče je sinoć odmah bio na terenu, znaju to cijeniti i govore da su mnoge te predradnje koje smo prošle godine radili, potpuno zidovi spasli, sad vjerojatno mnoge kuće, a i samu infrastrukturu. Tako da mi prošle godine što finansijska sredstva dobijali od viših nivoa vlasti i ona svoja lično, iz nekih mjesnih, nekih općina i gradova, mi smo uložili
u pripremu, baš ne daje Bože, za tu drugu poplavu. Nismo mogli, ovom prilikom moram istaći, nismo mogli više razvoj zakonske osnove i te same, kako bi rekao, ovo je dokaz da je ta priča koju je izborni štab, to jest ovom prilikom krizni štab i komisija koja je radila, da smo nekako radili na osposobljavanju infrastrukturi, nismo mogli pomoći stambenim objektima i poljoprivrednoj proizvodnji, poljoprivrednim proizvođačima kroz taj vid, ako smo kroz neke druge subvencije pomogli, baš iz ovog razloga da vratimo infrastrukturu, da bi se pripremili za, ne daj Bože, druge poplave. I evo, ispade da je krizni štab, opština Čelić, opštinsko vijeće bilo u pravu, da smo nekako te pripreme radili. Zasigurno jučer bi mnogo, mnogo bilo veće štete nego što su one trenutno bile, jer prošlogodišnja šteta je bila nije oko 6,5 miliona konvertibilnih maraka. Ta šteta ne znamo sada manja kolika je, ali vjerovatno ona prelazi negdje cifru preko milion konvertibilnih maraka. To je za budžet općine Čelić i za općinu Čelić koja ima negdje oko 12.000 stanovnika izuzetno puno. Ono na što vi i ljudi koji rade sa vama ne možete uticati, to su objekti koji se nalaze pored ili u samu riječicu koja protiče kroz Čelić. To je nešto što je rađeno prije, da li je legalno ili ilegalno. Ono što ste mogli da uradite, naveli ste. Međutim, želim da vas pitam i ovo, da li, po vašem mišljenju, ima tu i određene građanske neodgovornosti? Pa ovako će reći, građanske odgovornosti, građani naši, pa i mi svi tako gledamo, da ono, gledamo što je nama najbolje. Međutim, ima neke zakonske osnove koje su nekad u sukobu sa mišljenjem i voljom nas kao građana. Ono što smo mi, kako rekao se, sama Čelička rijeka koja protiče čevječno put kroz naselje Čihani, Čelić, ona je dobrim dijelom prolazi baš među kuća i dobar dio je kuća naseljen na tu Čeličku rijeku i ona sami tim pravi veće probleme. Dobar jedan od razloga što nismo pomogli moći u financijski našim građanima prošle poplave su nedostatak baš tih građanskih dozvola, zakonske osnove tu. Tu je zakon izričit, znači da bi neko mogao pomoći, da bi neko mogao finansijska sredstva mora biti, imati građansku dozvolu. I ima, nažalost, i dobrim dijelom nas građana tu nemarljivi, jer nekako smo dobar dio svojih prostorija, svojih stambenih objekata stavili na samu rijeku. Ono što je opština Čelić radila, mi smo prošle godine uradili negdje oko 400 metara uređenje tog korta. U tom dijelu tog građana mogu biti svjedoci učenja gdje je urađeno uređenje tog korta, tu riječica nije izdala, jer je urađeno baš kako treba. Mi od ponedjeljka, mi smo potpisali ugovor javne nabavke su urađene, nastavljamo tu dionicu, negdje vrijednost oko 350.000 konvertibilnih maraka i to je bilo dogovoreno da se izvođač radova izvede u ponedjeljak. I taj dio radimo od centra Čelića prema Džihanima. Mi se iskreno nadamo da će u naredne 2-3 godine komplet taj dio zasigurno od ulaza ušća rijeku Nicu do vrha Džihana urati i mi ćemo smanjiti, ko što je jučer smanjene, vjerovatno prepoloviti. Međutim, ove padavine tipa prošle godine i ove, vjerovatno je teško, već i negdje manje poplave, ali zasigurno da možemo bar 3 puta, zasigurno to struka govori, moramo smanjiti poplave kada uređenje riječnog korita kroz čitav Čelić, naselje Džihani uradimo onako kako treba u skladu sa zakonom. Da, o rijeci koju pričamo, ona kako danas izgleda, kako je izgledala prije, razlika je evidentna, drastična, mnogo toga ste uradili, evo rekli ste da će biti urađeno i više od onoga što je do danas. Poplava jučerašnja, kao i prošle godine, napravila je mnogo toga, nanijela je mnogo blata, mulja, kamenja. Komunalna služba odmah je pritekla pomoć, čišćenje, pranje ulica, što je u rekordnom roku i urađeno. Pa baš tako teško i ja kao način mogu o tim stvarima pričati, jer ispaće s jedne strane da fali svoje službe, s druge strane nekako duži mene kao načelnika najodgovornije osobe uopće je da moram pohvaliti. Javno komunalno preduzeće, svi uposlenici javno komunalnog preduzeća, kao i udruženja građana i sama fizička lica iz mjesne zajednice i Brnik i Vrašći i Šibožice i potom mjesne zajednice Čelić i Ratkovića su došli odmah na teren i uključili su u čišćenje. Uključili su više razloga. Prvo smo nekako deblokirali puteve, jer ono što je srećom u svemu, mi imamo 2-3 firme koje se bave nisu gradnje, imaju mašine i krizni štab je odmah dao naloge gdje sam ja komandant da vrši na raščišćavanju tih puteva putnih komunikacija. Drugi je bio čišćenje
ila po dvorištima, to jest po putima, a jedan dio smo prema sa udruženjem žena iz Ćelića organizovali da one kuće koje su poplavljene da pomognemo nekako sa tim udruženjem žena pomoći u čišćenju tih domaćinstava. Tako da smo se bacali odmah na posao zbog naših građana, zbog samo normalizacije života, a isto tako morali smo paralelno sa tim ići na čišćenju samog centra Ćelića zbog, evo, manifestacije koja nam, ako voda sutra slijedi. Kada ste već spomenuli manifestaciju Dana jagodastog voća Ćelić, mnogo toga je bilo planirano, ali dešavanja jučerašnja i ovo sve u par dana unazad, kiše, i što su uzrokovali, jel, ovo o čemu pričamo sada, dovelo je do toga da određene programske sadržaje i reducirati. A baš tako, mi smo bili nakon 12 godina neorganizovane manifestacije Dan jagodastog voća Ćelić, mi smo prošle godine vratili tu manifestaciju i ove godine 27. tradicionalna manifestacija treba se nastaviti. Mi smo bili u tri dana pripremili jedan dobar edukativni sadržaj, sve u interesu naših poljoprivrednih proizvođača jagoda, kulturni, sportski, zabavni i svi drugi programi, nekako da bi tri dana općina Ćelić bila jedan dobar domaćin tu u kantonu, čitavoj Bosni i Hercegovini i regiji. Ako želim, želeo bih istaći da smo imali nagoveštaj i poziva da su se pripremale iz čitavog Bosne i Hercegovine turističke destinacije, to jeste da ljudi iz čitave Bosne i Hercegovine dođu na manifestaciju tri dana da bi nekako posjetili Ćelić, i tu je nekako bilo da smo mi pravimo i pravili pravi posao. Međutim, ovo što se juče desilo, mi smo imali sinoć hitan sastanak organizacionog odbora manifestacije Dan jagodastog voća Ćelić, gdje smo donijeli odluku da te stvari reduciramo. Reducirajući u tom segmentu, ova stara poslovica ima, međutim, one se uglavnom prenose s koljena na koljena, oni imaju za sobom težinu, samo kaže narod, hljeba igara. Međutim, ja kao najodgovornija osoba ove općine i sa organizacijom odborom manifestacije Dan jagodastog voća Ćelić, odlučili smo da u ovom segmentu nećemo tu manifestaciju, to jest o tom dijelu raditi, i nećemo tu staru poslovicu koristiti, jer smatramo da mi moramo se susrećati sa našim građanima općine Ćelić, našeg kraja koji je isto tako pogođen, te dobrim dijelom je infrastruktura općine Ćelić uništena i neka financijska sredstva koja smo bili pripremili za taj kulturni, muzički i sportski dio mi ćemo reducirati, i to je jedna mala kap u moru gdje ćemo ta financijska sredstva usmjeriti prema našim građanima, to jest našoj općini, i dobrim dijelom gledat ćemo maksimalno koliko je našoj zakonskoj osnovi mjesta zajednici kora. U suštini, da zaključimo, Dan jagodastog voća će biti održani, ali u onom edukativnom dijelu, svakako izložbenom, i gosti koji su veoma bitne, eminentne osobe, kako sa područja Tuzlanskog kantona, tako i državnog nivoa. Baš kako, mi smo manifestaciju, samo otvaranje, edukativni sadržaj ostavili iz razloga, ponavljam, i ovom najdrastičnijim danima smo tu sve što smo radili, radimo, i ovo da bi ostavili manifestaciju zbog proizvođača jagode i zbog same reputacije opštine Ćelić. Mi smo sad reducirali ove sadržaje, međutim ostavili smo taj edukativni sadržaj, ostavili smo, mi imamo sutra, evo moram prilikom istaći, u 12 do 13 sati otvaranje prvog obdaništa na području opštine Ćelić, i oni u okviru manifestacije Dana jagodastog voća, i mi smo te sadržaje ostavili. I hvala Bogu da smo ostavili, i pogotovo u teškim momentima, mi imamo sutra pozvane mnoge goste, dolazi nam gosti s nivoa države, znači ministri sa državnog nivoa, iz vijeća ministra, federalni ministri vlade, kantonalni ministri, predstavnici zakonodavne vlasti, kako Tuzlanskog kantona, federacije, čitave Bosne i Hercegovine, imamo najavu čak nekih ambasadora, tako da mi smatramo, s jedne strane, mi smo prošle godine imali teške poplave i ovu, da će to dobri dijelom naši prijatelji koji dolaze iz zakonodavne izvršne vlasti biti dobrim dijelom. Ja sam malo našao tjedan ne donatorska večera, jedan donatorski ručak, iskreno se nadam da će oni građani općine Ćelić mene kao nosioca izvršne vlasti opće Ćelić podržati, kako od prošle godine problema, tako isto i koji su jučer desili. Ponavljam, reducirali smo, ali mi idemo dalje, valja živjeti, tu manifestaciju organizovati na tri dana, i zasigurno će građani opće Ćelić i svi naši gosti biti zadovoljni sa Ćelićem i sa našim gostoprimstvom i našim domaćinskim ponašanjem. S obzirom da je Ćelić, mogu slobodno kazati, centar jagode, jagodastog voća, da li radite ili ćete raditi na brendiranju te iste?
Ja sam neki dan nekim kolegama mi da isto rekao, mi radimo već godinu i pol dana bendiranje, međutim svako bendiranje svega traje minimalno 2, 3 do 4 godine. Nekako imam volju i cilj kad sam došao na mjesto načelnika neke 2,5 godine da Čelić nekako zaokružimo i da ga zaštitimo za tom jagodom, jer Čelić je, kako vi rekste, osim u TK Bosni i Hercegovini u regiji poznat po proizvodnji jagode, i šteta bi bilo da taj neki naš brend da to neku jagodu nešto uzme. I zasigurno ja se maksimalno trudim, iskreno se nadam da ćemo u skorije vrijeme brendirati tu jagodu, završiti taj proces i samim tim dati na cijeni našim poljoprivrednim proizvođačima jagode. Hvala vam lijepa za ovaj razgovor, želim vam puno sreće u daljem radu i naravno manifestacija koja predstoji da prođe onako kako ste i zamislili. Hvala i vama, i evo ovakve slične stvari ćemo i dalje podržavati i nadam se da ćemo evo sljedeći sastanak imati još bolje, još veselijem raspoloženjem.